Braćo i sestre, dragi vjernici, dragi hodočasnici, Isus nam večeras jasno kaže, ako je tko žedan, neka dođe k meni. A postavlja se pitanje, tko nije žedan? Isuse, mogu tu ime svih kazati, svi smo žedni. I bez tebe mi doista umiremo, premda pijemo vodu, umiremo jer nemamo Tvoga duha, Tvoje žive vode. I zato molimo večeras doista za snagu duha svetoga. Kada je Papa Ivan Pavao II. došao u Poljsku, ja uvijek volim nekako od njega početi, onda je on došao na veliki trg Republike i tu je bilo mnoštvo Poljaka. Preko milijun kamere su to prenosile. Sovjetski savez je to gledao i tada je u Poljskoj vladalo beznađe, tjeskoba. Ljudi su doista umirali u tjeskobi. I on je počeo govoriti pred tim mnoštvom i Poljaci su očekivali da će on biti spasitelj da će poruka spasenja doći preko njega. I on je imao papire u rukama i čito je taj govor. U jednom trenutku je prekinuo čitati govor. I rekao je Poljacima, zatvorite oči. Oni su zatvorili oči njih preko miliju na trgu. I onda je papa rekao, dođi duše sveti dođi duše sveti i obnovi lice zemlje volio bih da zatvorite sada oči zatvorite oči slobodno i mi ćemo kazati večeras kao papa tada dođi duše sveti mi ništa drugo večeras i ne možemo moliti nego dođi duše sveti i obnovi lice zemlje obnovi naše živote mi koji smo rastreseni koji smo beznađu koji se rastajemo kojima nikada nije malo bogatstva koji smo nezadovoljni nesretni molimo te duše sveti dođi i obnovi nas i crkvu svoju obnovi mi nemamo snage od sebe nego duha svetoga i tada je došao Duh Sveti. Evo večeras vjetar puše. Vi ste kazati to je vjetar. Ali Duh Sveti dolazi u obliku vjetra. On ti je lahor tvoga života. I kad je to Sovjetski savez gledao, oni su se ufatili smijati i kazali su pa što je Papa izrekao? Što mi imamo te molitve dođi duše sveti. Pojska nije bila naoružana, ništa nisu imali, a SSR je bio pun vojske i tenkova. I onda su rekli nakon toga misnoga slavlja i prijenosa, Sovjetski savez će živjeti godinama, ništa ga ne može srušiti jer papa nije pozvao na revoluciju. Mirni smo, Narod neće uzeti oružje. I narod nije uzeo oružje, ali je uzeo krunice u ruku. Krunica je spasila svijet. Gospa u Fatimi, Lurdu, Međugorju upravo želi kazati po toj snazi će se svijet spasiti. Po molitvi. Svijet je već spašen po Kristu i po njegovoj muci ali ga vi možete spasiti da ne ode u propast po molitvi, po duhu svetom. A kako ćeš dobiti duha svetog ako ne moliš? I duh sveti, ta sila i snaga probudila je poljski narod i komunizam je pao. Evo tako i mi se danas nalazimo u istom vremenu. Bez nađe, nema nade, nema šretnog čovjeka. Ljudi sve imaju, nisu zadovoljni. Tjeskoba, svi smo žedni, svi gladujemo, natječemo se i nemamo, nemamo sreće, nemamo radosti. I zato nama treba sila i snaga Duha Svetoga. Zato nam treba Duh Sveti da nas prožme, da nas proživi. Jer ako ja ne vjerujem po Duhu Svetom, uzalud je moja vjera. Mi ovdje svećanici koji stojimo, ako mi nemamo Duha Svetoga, mi smo samo službenici ako vi tu sjedite a nemate duha svetoga vi ste samo dio crkve pasivni crkva od vas nema koristi vi vrijedite u crkvi samo po sili i snazi duha svetoga kao i mi svećenici i zato odgovor na ovo vrijeme je samo jedan duh sveti može promijeniti lice zemlje i mi kršćani često upadnemo u tjeskobu i kažemo gotovo je pa kad se čovjek pita, pogledaj povijest crkve, prva, tri, četiri stoljeća sve sveci, sveti augustini sveti Atanazije, sveta Monika, sveti Petar. Pa pita se čovjek, Bože, jesi li ti jednog sveca ostavio na kraj povijesti? Kako ćemo mi preživjeti koji danas živimo? Svi su sveci nekako zbijeni, zgusnuti u prva, tri, četiri stoljeća crkve pa i kroz srednji vijek a danas ih možemo nabrojati na prste majka terezija ivan pavao drugi ivan dvadeset tri mala terezija ali malo je to svetaca pa pitaš se šta si bože ostavio za naše vrijeme Ko će nas buditi e onda dolazi odgovor duh sveti posljednje vrijeme je vrijeme duha svetoga i mariji crkva neće pobijediti sada svecima i u ovome današnjem vremenu crkvi ne trebaju sveci toliko, nego sila i snaga duha svetoga. Ne više da mi svi živimo svetaca, kao San Giovanni Rotondo, padre Pio i svi se na njega prištekali. Evo nama dobro imamo padre Pija. Nema ti više vremena. Crkva, odnosno Bog, želi da svatko od nas bude prorok da svatko od nas živi duhom svetim, da svatko ljubi. Došlo je vrijeme osobnog kršćanstva. Ne može netko za tebe izmoliti. Ti sam moraš moliti. Ne može za tebe netko misu prikazati. Kaže, veličasni prikažite za mene misu, moli vas. Ma ti moraš doći na misu. Ti moraš svojim koljenima, svojim tijelom pohađati misu. Odešte vi negdje na hodočašće, veločasni, molim vas, preporučite me. Ma ti napravi iskorak iz svoje kuće. Ti Boga uz ljubi. Ne prebacivaj više to na druge ljude. Zato možda Bog danas ne želi toliko svetaca, nego želi da svatko bude svet. Ne pojedinci, nego svi. Kad bi sav narod bio prorok, kad bi sav narod postao svet, jer vidjeli smo ne možemo na osnovi i nekoliko ljudi. Fraslavko Barbarić je bio u Međugorju, ali kad je umro, kažu, bit će kolaps. Vodio je misu, vodio je klanjanje, vodio je krunicu, vodio je podbrdo, vodio je križavac. Ko će to preuzeti? Pa svi. Svi smo mi pozvani biti svjedoci. Svaki svećenik mora otići na podbrdo, na križavac, koji osjeća ljubav prema Mariji. Svaki vjernik, Svaki čovjek koji ovdje živi, ti si taj koji treba rano ujutro ustati i popio se na Križevac i na podbrdo, ti trebaš svjedočiti. Od tebe Bog danas to očekuje, da ti budeš svjedok, da uzubiš se Uharistiju, pa rekli smo svaki put koliko smo čezmuli za sve misom. Koliko smo željeli da se ta crkva ne zatvori, stalno smo to molili. sad su crkve otvorene, krist vas poziva, nema veće snage nego sve te mise. Uzmite život apostola. Isus je doveo na posljednju večeru i kaže im, ja ću biti predan. Nema još budućnosti, nema zajednice, raspada se zajednica, razbježali se, niko s nikim. Ljuda izdo, ljuda se objesio, petar tripu zatajio, raspršeni, bez budućnosti, tjeskoba, na, nema nade. I šta im Isus poručio? Kad ne bude budućnosti, kad budete raspršeni, Šta će vas ujediniti? Ekonomija? Neće. Mreže? Vratili se onim mrežama. Ribolovu? Ništa od toga. Ovo činite meni na spomen. To će vas probuditi. To je vaša budućnost. Euharistija. Petre, kaže mu Isus, ja ću za tebe moliti, jer si vjere trenutno, ali kad dođeš k sebi, kad ti dadnem vjeru, probudi braću. Slavite svetu misu, slavite Euharistiju. Eto vam nade. Zato danas kad ti neko kaže veličasni, mi nemamo nade. Evo ti nade, ovaj komad kruha i kaplja Kristove krvi. To je budućnost svijeta. I zato kaže se ovdje u čitanju, ko nadu vidi, ko nadu vidi, to nije nada. I mi vjerujemo da je ovo Krist. Ti trebaš povjerovati da je hostija Kristovo tijelo, da je ovo vino Kristova krv. Krist se neće pretvoriti vidljivo da ti vidiš što je krv, nego moraš uzvjerovat, moraš vjerovat. Zato nas nikada politika neće spasiti, nikakva politika. Kažu imamo, imamo programe, projekte, ako se to vidi i to me neće spasiti. Ako si mi nacrto moju budućnost, ako si mi osigurao moj dobri život u budućnosti, pa to nije nada. Nada se ne može nacrtati. Nada se ne može staviti u program. Nego Bog. I zato Bog nije napustio svijet. Bog nas sve ljubi. I Bog šalje silu i snagu Duha Svetoga da se svi preobrazimo. Kažu učenici: Isuse, jesi li ti onaj koji je imao doći ili da drugog čekamo? Jesi li ti su se taj, da nam recimo, mi bi htjeli znati, jer pogledaj ovaj svijet, toliko abortusa, toliku eutanazije, rekao sam to prošli put, covid došao je, abortus se isto čine. Što je najgore još se više pojačalo. Pa Isus jesi li ti stvarno došao na ovaj svijet? Kad vidimo koliko se zla čini u ovom svijetu, jesi li Isuse došao? To je stalno pitanje. Kažu židovi, Isus nije došao. Mi ne vjerujemo Isusa Krista Mesiju. će drugi Mesija. Kad on dođe, e onda ćemo mi povjerovati. Jer ovaj vaš Mesija, vaš Isus iz Nazareta, evo pokazalo se 2000 godina, to je lažni prorok. Ništa on promijenio nije. I mi kršćani to kažemo. Što ću ja biti u crkvi? Masovno ispisivanje iz crkve po zapadu, jer taj Krist ništa ne nudi. Isuse ti doista i nisi došao, tako misli svijet. I sad mi je pitamo Isuse večeras, Isuse, jesi li ti zbilja došao? Kao i pitanje za Mariju, jesi li se ti gosp zbilja ovdje ukazala? Jer kakva je ovdje promjena jer će ljudi? Malo se diglo kuća, ali nema nike promjene. Polama kaže, ne vidimo da se tu neko ukazu. Mi Boga mjerimo ljudskim životima. Mi Boži dolazak mjeri, mjerimo našim zlom. Znači, ja činim zlo, Bog nije došao. Ja činim zlo, Gospa se nije ukazala. Pa nije moje zlo mjerilo Božijeg dolaska i Bog je zbilja došao. Bog je došao na ovaj svijet, ali kaže Luis Pisac neće Bog napraviti invaziju kao što današnji svijet čini na naše živote, rade invaziju na naše živote, kontroliraju nas svašta nam rade, invazija na ljudsko dostojanstvo to bog neće činiti kaže bog ja invaziju neću raditi ali kaže bog ovo ja ću doći na kraju povijesti Ta ću doći u sili i moći kaže se otkrivenju pokazat ću svoje pravo lice Ta ću ja pokazati šta je božje kraljevstvo šta je moć i bog će zauzeti ovaj svijet on ga je stvorio Bog će doista posljednjem svom sudu napraviti veliku invaziju. Biće strah i strepe kad on dođe. Ali zašto Bog sad to neće napraviti? Ovo je njegova invazija trenutno. Ovo vam bolje trenutno nema, ni će ikad imati. Bog ne mjena načina na kao i te ljubi. Euharistija vrijedi dvije tisuće godina. Bog je neće promijeniti. To je tiha ljubav u koju moraš povjerovati. Kad muž, žena su u braku, kriza, šta je? Pa ne voli me kako me nekad volio. Pa šta radiš? Pa snalazim se, kaže, sad sam promijenio način udvaranja, sad ću odvesti na to ljetovalište tamo, kupčio ću ovo. Znači on mijenja ponašanje. Da bi osježio ljubav. To Bog neće raditi. Bog neće igrati za nama. Jer je Bog... I Bog ti kaže, dvije tišće godina, dok ja ne dođem u konačnoj svojoj slavi, isto ću te ljubit. Ljubit ću te kroz misu. Ja ti bolju ljubav ne mogu ponuditi. Euharistiju. Gospa ovdje kaže, ja vam bolju ljubav ne mogu dati nego da vas dovedem svome sinu i da vam danem krunicu. Mnogi su očekivali teološke traktate, dubine, Kažu nema gospe jer nije to duboko što se govori u porukama. Nema tu, znate, prejednostavno je. Toliko je jednostavno da dijete može skušto od dvije godine. Neće gospa promijeniti svoju retoriku, već 40 godina se približavamo. Ista je to retorika. Ljubav isto ljubi. Molite, idite na svetu misu klanjajte se mome sinu ne mijenja se retorika ako išta u gospe konstantno konstantna je poruka nema oscilacija i kad je velika kriza bila s covidom ljudi kažu pa što gospa kaže kao da nije u ovome vremenu kad čitaš ono predzadnje poruke pa kao čovječe da ona nije prisutna u ovim našim na tjeskobama mi umiremo pošast nas poharala a ona nijednom riječu nije rekla o tvoj bolesti ma normalno jer bolest nije ništa ona postoji ali ona nije ključ isus je ključ zato gospa govori o svome sinu ne, bez njega nema ništa nema spastelja nama drugoga nego isusa krista e zato treba doći duh sveti da se mi probudimo da mi shvatimo da Isus nam već dalje ljubav, a mi smo slijepi za nju. To je duh sveti, to je buđenje. Dok duh sveti nije došao, apostoli su bili zatvoreni. Vidjeli su oni Isusa. Kaže, su Isus njima uskrsli, mir vama. Ali oni opet zatvoreni ostali. Apostole nije promijenio Isus uskrsli. Vidjeli su ga, Toma ga je opipo. Kaže, Bog moj, sve moje, ali nema promjene. Toma se ne mijenja. Sve je on ispovjedio, vjeru, Bog moj sve moje, ali isti, nema promjene. Tako i mi možemo kazati, divno je Međugorje. Molila sam, ispovjedila se, Gospa je ovdje sigurno, ali nema promjene. Moj život isti, veličasni, vraćam se već godinama ovdje. Pa što se vraćaš? da se ispovjedim. Pa je te promijenilo ovo mjesto? Je, dok sam ovdje. Ali čim se vratim tamo gdje pripadam, mene ufatit je skoba. Ja sam isti. E to je to. Duh sveti me nije zahvatio. Duh sveti nas treba zahvatiti I ta promjena. Da nas Duh sveti zahvati. Gori gdje ono mjesto križevac i podbrdo. Ne bi nikada prazno bilo. Ljudi bi se kao prvi dana udarali koljena od koljena i ramena od ramena jer bi puno bilo. Malo bi nam bilo moliti. Pusti me, kaže veličasni, imao sam sat vremena misu nedjeljom, dosta mi je i to. Ona je pun duha svetoga molio, koliko si molio, četiri sata, kaže ja bi još molio. Pa pogledajte ovo mjesto. Ovo mjesto je doista napravljeno kad sada ga čovjek promatra za molitvu. Šetnica, klupe, brdo, brdo. Ovo je veliko molitveno mjesto. Sve ovdje posjeća na molitvu. Ali tu molitvu moraš zaživjeti u svojoj kući. I u crkvi treba duh svijeti ponovo doći. I mi ne prihvaćamo duha svetoga. I ja osobno, ne znam za druge svećenike. Lakše je biti funkcioner u uredu i davati dokumente nego se dočiti Krista uskrslog. Lakše je biti obični službenik koji ima svoje vrijeme i za rekreaciju nego se dočiti duha svetoga na svakome mjestu. Evo zato završit ću riječima molitve Dođi duše sveti i obnovi lice zemlje. Mi znamo da ti, Bože, već si prisutan u našem životu. Što kaže Padre Pio, Isus je već za tebe umro. Ne očekuj da će Isus opet otići na križ. Jer već je na križu i nikad sa njega nije sišao. Dođi duše sveti, da prepoznamo svojim vlastitim očima raspetu ljubav da prepoznamo i majknu, majčinu prisutnost ovdje kroz ovih 40 godina da znamo svoj život jedino predati tebi kriste i tebi potpuno vjerovati jer pod ovom nebom i na ovoj zemlji nema drugog imena dana ljudima po kojem se možemo spasiti, nego samo u sili i snazi Duha Svetoga u imenu Isusa Krista. Amen.